Dobar dan svima, ovdje veliki dioničari. Danas pričamo o jednoj aktualnoj i zanimljivoj temi, a to je kako i na koji način se izgrađuje kvalitetni investicijski portfolio te kako započeti ulaganje u dionice. Prije nego što počnemo, pretplatite se na moj YouTube kanal te mi tako dajte podršku za daljnjim snimanjem. Svakako provjerite moj Patreon account gdje detaljnije pričam o pojedinim dionicama, gdje analiziram zanimljive i aktualne dionice, gdje pišem o povoljnim prilikama na tržištu, zanimljivim analizama, gdje možete vidjeti moje kupovine i prodaje koje obavljam redovito svaki mjesec. Što se tiče kupovine, obavljam par long term investicija i par penny dionica. Link za pristup mom Patreonu ću vam ostaviti u opisu ovoga videa. Prije nego što počnemo sa izgradnjom portfolija, htio bih vam prvo spomenuti par zanimljivih pojedinosti vezanih za domaće investitore. Ukoliko ne znate kako krenuti s investiranjem, odnosno kako započeti, prvo i najvažnije vam je da pronađete dobroga brokera. Što se tiče ulagača s našeg područja, banke mogu biti brokeri, ali prijateljski savjet je da njih ipak izbjegavate. Glavni razlog je to što imaju velike naknade koje su stvarno neisplative i čine vam ogromni trošak. Vi kao pojedinac, odnosno fizička osoba, ne možete kupiti dionice, nego vam treba broker da vam u biti predstavlja jednu vrstu posrednika. Prvo i najvažnije pitanje je da riješite, odnosno da pronađete kvalitetnog brokera da možete krenuti sa izgradnjom portfolija. Portfolio, odnosno portfelj, predstavlja skup financijske imovine pojedinca, sastavljen od različitih financijskih instrumenata, odnosno od različitih vrijednosnih papira. Kao što je sama riječ kaže, portfelj može predstavljati lisnicu, odnosno novčanik. Prvi korak prilikom izgradnje vašega portfelja je da postavite svoje ciljeve i odredite strategiju kojom želite se baviti kod ulaganja. Prva stvar je da analizirate koliko imate godina, odnosno koliko dugo imate mogućnost za razvijanje vašega portfolija. Naravno, nije isto ako osoba ima 20 godina ili 50 godina. Drugi faktor je taj da odredite koliko možete podnositi rizik, odnosno koliko ste tolerantni na rizik. Postoje dvije temeljne podjele ulagača. Prva je konzervativni ulagač, te druga je agresivni investitor. Kao što je sama riječ kaže, konzervativni ulagač je usmjeren prema sigurnosti, najvažnije je da novac njemu bude siguran, da ne izgubi puno novaca, te da usput uspije nešto zaraditi. Kod agresivnog investitora glavni mu je cilj da što brže i da što više zaradi novaca, njegov portfelj je osiguran, odnosno orijentiran na growth korporacije koje su brzo rastuće. Nakon što ste provjerili svoje mogućnosti za ulaganje, odredili rizik te ste provjerili svoju strategiju kojom želite se baviti prilikom ulaganja, slijedi vam odabiranje financijskih instrumenata koje želite uvrstiti u svoj portfelj. To su naravno klasično prije svega dionice, također i obveznice, ETF-om odnosno zajednički fondovi. Naravno, kao i svaka kvalitetna imovina, tako se kvalitetni portfelj gradi godinama. Treba imati na umu da prilikom ulaganja u vaš portfelj trebate svaki mjesec raspoređivati novac s obzirom na one vaše instrumente koje želite kupiti, odnosno koji su u tom trenutku najpovoljniji. Također tu je neizbježni pojam diverzifikacija vašeg portfolija. Kao što je sama riječ kaže, važno je da vaš portfolio bude raznovrsan, jer upravo ga zato i gradimo. Ako želimo kupovati samo jednu dionicu, onda nema potrebe da imamo svoj portfelj. Ukoliko imate dobro, kvalitetno diverzificiran portfelj, umanjujete rizik za gubitkom novca. U ovoj tablici koja nam dolazi možemo vidjeti da ukoliko ulažete 10.000 američkih dolara godišnje uz rast od 8%, koliko bi novaca imali u 5, 10, 15 pa do 30 godina. Poprilično dobra svota novca se može uštedjeti, odnosno zaraditi putem investiranja u tržište, odnosno dionice. Ovdje umjesto američkih dolara može stajati bilo koja druga valuta. Pa recimo, za primjer da uzmemo hrvatsku kunu, ukoliko ulažete 10.000 kuna godišnje, za 5 godina biste imali 63.000 kuna. Ili za 30 godina već čak 1.223.000 kuna. Glavni faktor od kojega nam sve ovisi je upravo ovaj porast, odnosno rast tržišta od 8% godišnje. Uzmimo samo za primjer prošlu godinu 2020. S&P 500 indeks je porastao za 16% u 2020. godini, što je čak i dvostruko nego što se računa prema ovoj tablici. Naravno, neće svaka godina možda biti 16%, 8%, neka će možda biti u minusu, ali prosječno rast od 8 do 10% se smatra sasvim solidnim i kvalitetnim rastom. U ovoj tablici možemo vidjeti dobre korporacije koje su kvalitetno poslovale u posljednjih 20 godina. Za primjer uzmimo Apple. U ovoj tablici možemo vidjeti koliko je posto godišnje rastao Apple u periodu od 20 godina, kao i druge korporacije koje su navedene.
Ukoliko ste prije 20 godina uložili $1000 u Apple, sada bi imali vrijednost od $122.000 uz naravno godišnji rast od 27,2% svake godine. Isto pravilo vrijedi s druge korporacije koje su navedene u ovoj tablici. Zamislite samo snagu novca, odnosno koliko biste samo zaradili da ste investirali svake godine ili svaki mjesec određenu svotu novca ove korporacije kroz 20 godina. Ovo nisu neke nepoznate, čudne ili, ajmo reći, penny dionice za koje nitko nije čuo. Riječ je o korporacijama koje su nam svakodnevno dostupne, za koje čujemo svaki dan. Znači, riječ je o korporacijama za koje smo i tada mogli pretpostaviti da će dobro rasti, odnosno da će imati dobar profit. Da bi vidjeli koje su korporacije u ovo vrijeme popularne, možemo vidjeti 10 najpopularnijih dionica sa Nasdaq burze u 2020. godini. Na prvome mjestu je i možda očekivano Tesla, o kojoj se stalno priča, mnogo trguje. Zatim nam slijede dva tehnološka diva, Apple naravno koji vidimo da je isto porastao dosta u prošle godini, zatim i Amazon koji će vjerojatno i dalje nastaviti rasti solidnom stopom. Nakon njih nam slijedi par zanimljivih korporacija kao što je Microsoft, uvijek su nam tu dostupni, zatim jedna zanimljiva korporacija NIO Limited, kineska korporacija koja se bavi električnim automobilima, zatim Nvidia, korporacija koja pruža usluge, odnosno proizvodi najviše grafičke kartice, zatim Moderna. U tom periodu su dosta bile popularne te farmaceutske korporacije, odnosno dionice koje su se bavile s proizvodnjom cjepiva protiv COVID-19. Nikola Corporation, o kojoj sam također snimio jedan video, zatim i standardno Facebook i AMD koji se bavi proizvodnjom mikročipova. Na početku ovoga izlaganja sam spomenuo da je važno pronaći dobroga brokera, a ovdje možemo vidjeti na listi od jednog najpopularnijih brokera Robinhooda koje su dionice trenutno najpopularnije, odnosno s kojima se najviše trguje. Možemo vidjeti da ima dosta zanimljivih i kvalitetnih korporacija na listi, možemo vidjeti njihovu cijenu za pojedinu dionicu, kako stoje, da li su u padu i porastu u ovome danu, ali svakako treba imati na umu da je ovo ipak lista sa Robinhooda, gdje trguju ponajviše tinejdžeri i mogli bismo reći klinci iz Sjedinjenih Američkih Država. Jedan od glavnih savjeta kod izgradnje kvalitetnog portfelja je konzistentnost, što znači da biste trebali gotovo svaki mjesec kupovati dionice ili uplaćivati novac u neku vrstu vrijednosnih papira, jer upravo na taj način na dugoročnoj razini možete ostvariti veće prinose. Sada smo došli do druge faze videa, gradnje portfolija. Uzet ćemo za primjer da početni iznos za ulaganje bude $10.000 da bi lakše kupovali dionice, odnosno da ne moramo pretvarati iz jedne valute u drugu. Jedan od alata koji koristim za analiziranje dionica i ostalih investicijskih instrumenata je Yahoo Finance. Ovdje možemo vidjeti na ovom pododjeljku koje su trenutno najaktivnije dionice u trenutku snimanja ovoga videa. Vas to vjerojatno u ovom trenutku možda i neće puno zanimati, ali ipak vi gradite dugoročni portfelj. Imate razne druge opcije gore kao što možemo vidjeti najveći dobitnici u ovome trenutku, odnosno u ovome danu, najveći gubitnici, drugačije još razne informacije koje možete provjeriti i kliknuti na svaku dionicu da detaljno analizirate što kupujete, po kojoj cijeni i uglavnom glavne karakteristike svake pojedinačne dionice. Ukoliko ste početnik i gradite svoj prvi portfelj, moj savjet vam je da se bazirate ponajviše na ETF-ovima. Ima već jedan video snimljen na tu temu pa pogledajte detaljnije što su ETF-ovi. Ovdje možemo vidjeti listu najpoznatijih i najviše korištenih ETF-ova preko aplikacije Trading 212. Ukoliko ste početnik, predložio bih vam da za početak uložite čak i pola vašeg investicijskog novca u ETF-ove. Evo za primjer možemo uzeti Vanguardov S&P 500 ETF. On je preusmjeren, odnosno orijentiran za europsko tržište, tako da ga možete kupovati s našeg područja. Ovdje na Yahoo Finance možemo pronaći upravo S&P 500 ETF. Možemo saznati najvažnije informacije i podatke o njemu, možemo vidjeti da se i plaća ipak trošak koji se odnosi na vođenje, odnosno što ste korisnik tog ETF-a jer sadrži u sebi hrpu različitih dionica. Ovdje možemo vidjeti njegovo kretanje kroz godinu dana, možemo vidjeti dnevni raspon u godini dana, od najjeftinije do najskuplje cijene po kojoj se je kretao. Iznad toga imamo razne kartice koje nam nude različite mogućnosti za analiziranje svake dionice ili ETF. Ovdje pod Holdings možemo vidjeti točno kako je raspodijeljen Vanguardov ETF. Možemo vidjeti upravo na koje sektore se odnosi vaša imovina, odnosno dionice. Naravno, on je poznat po tome što se odnosi na 500 najvećih dionica, te možemo vidjeti da su raspodijeljene dosta racionalno i mogli bismo reći dosta kvalitetno, što je pogotovo za početnike i početnički portfelj vrlo važno. Dole možemo vidjeti 10 najvažnijih, odnosno najvećih korporacije koje čine skoro 28% ukupnog ETF-a. Možemo vidjeti da su to
vrlo kvalitetne i stabilne korporacije kao što su Apple, Microsoft, Amazon, Facebook. Najlakši način da uložite u sve te korporacije preko jedne dionice ili preko jednog ETF-a je da kupite upravo ovaj S&P 500 indeks. Nakon što smo kliknuli na kupi, možemo odabrati da li ćemo kupiti po broju dionica ili uložiti određenu količinu novca. Možemo se odlučiti na value, odnosno da određenu količinu novca uložimo u S&P 500 indeks. Za ovaj primjer ćemo uzeti da ćemo uložiti 3000 američkih dolara, što čini našu trećinu investicijskog fonda. I u ovom trenutku smo zadali izvršili nalog za kupovinom ovoga ETF-a. Nakon što smo i kupili Vanguardov S&P 500 indeks, možemo provjeriti i druge ETF-ove. Ja ću uzeti za primjer QQQ, odnosno QQQ ETF. Kako se nalazimo na europskom tržištu, oznaka za njega je EQQQ. Možemo vidjeti kretanje cijene, svakako možemo i vidjeti trend rasta koji je i sasvim normalan s obzirom kako trenutno tržište se kreće. Možemo postaviti raspon vremena, detaljnije analizirati grafove. Također možemo napraviti watch listu i dodati ukoliko želimo detaljnije pratiti ovaj ETF. Nakon što smo pronašli Invesco QQQ ETF, možemo provjeriti slično kao sa S&P 500. Možemo vidjeti raspon u godini dana, kretanje cijene, sve već prije spomenute informacije i mnoge detaljnije informacije koje nas zanimaju možemo provjeriti u opcijama, odnosno u podstavkama ove zanimljive internet stranice za analiziranje dionica. Možemo vidjeti trošak koliko se plaća za korištenje ovoga ETF-a. Pod holdings možemo pronaći naravno i koje sve korporacije, odnosno kako je alociran, raspodijeljen novac, odnosno imovina u ovom ETF-u. Možemo vidjeti da od 10 korporacija glavne su Apple, Microsoft, Amazon, Tesla, Facebook itd. itd. S desne strane možemo vidjeti u kojem postotku se to odnosi, te ukupno ovih 10 korporacija čine čak i više od pola ovoga ETF-a. Dosta kvalitetan izbor, pa ćemo se odlučiti za njega. Kupujemo ovaj ETF na isti način kao i prijašnji. Odlučili smo se da ćemo ipak uložiti određenu količinu novca, a neka bude to ovaj put 1000 američkih dolara. Kada smo unijeli iznos koji želimo, izvršimo nalog i čekamo da se taj ETF kupi. Kada smo kupili ovaj ETF, već smo uložili čak i skoro pola našega novca. Možemo sada provjeriti pojedinačne dionice koje bismo željeli kupiti. Znamo da smo kupili dva dosta kvalitetna ETF-a koji su rastući, ali kako gradimo svoj početnički portfelj, orijentirao bi se na rastuće, odnosno growth korporacije ili dionice. Možemo gore u tražilicu napisati ime ili jednostavno možemo poništiti da vidimo koje su trenutno najpopularnije growth korporacije. Možemo vidjeti cijenu, kretanje cijene, naravno simbol na burzi. Dosta zanimljive korporacije koje su većinom usmjerene na rast. Odabrat ćemo ovaj put Alibabu, prije svega što možemo vidjeti da su dosta opali i čini se kao povoljna kupnja, a vjerujem da dugoročno Alibaba bi svakako mogla profitirati, odnosno nastaviti rasti više nego prije. Sada se trebamo odlučiti koliko ćemo novaca uložiti u dionice Alibabe. Možemo vidjeti da jedna dionica košta 258 američkih dolara, tako da uložit ćemo za početak 500 američkih dolara. Izdamo nalog i u ovom trenutku kada smo izdali nalog možemo vidjeti da je to obavljeno, da je kupljena dionica Alibabe. Nakon toga mogli bismo odabrati, uzet ćemo na primjer Nvidiu. Dosta kvalitetna korporacija koja je isto tako malo možda ispod cijene, ali s obzirom kako je rasla u zadnje vrijeme čini se kao dobra prilika. U Nvidiu ćemo uložiti 1000 američkih dolara. Vjerujem da je to isto tako dionica koja donosi budućnost, odnosno koje se može dosta zaraditi u narednim vremenima. Nakon što smo kupili Nvidiu, da vidimo koje još zanimljive dionice se nude. Neke su manje stabilnije, odnosno usmjerene su na veći rast, ali trenutno ne nude možda toliku stabilnost pri cijeni. Možemo odabrati Canopy Growth, korporacija koja se bavi uzgojem konoplje u industrijsku svrhu. Trenutno su dosta porasli, pogotovo od dolaska Bidena, pa stavit ćemo njih, neka bude 500 američkih dolara. Rekli smo već da gradimo portfelj za budućnost, tako da mislim da ovakva korporacija je sigurno usmjerena za budućnost. Da vidimo šta bismo dalje odabrali. S ove liste mi se baš ništa previše još ne sviđa. Od dividende, a tu se previše možda ipak ne bi orijentirao, jer
kako sam već rekao, gradimo growth, odnosno long term portfelj. Dividenda nam ipak nije jedan od glavnih ciljeva u ovome trenutku. Da vidimo još među najpopularnijim dionicama što se nudi. Pa mislim da svaki portfelj u sebi treba imati dionice Apple-a, koji se trenutno nalaze pa čak i po povoljnoj cijeni, iako su dionice možda i visoko, ali mislim da dugoročno se to neće previše odraziti, tako da ćemo uzeti 1000 američkih dolara za Apple. Nakon što smo kupili Apple, volio bih svakako i kupiti bar dio Amazona. To je svakako i brzo rastuća korporacija budućnosti, a pošto mi takav i portfelj gradimo, mislim da je Amazon idealan za takav investicijski portfelj. Možemo vidjeti da je cijena prosječna u zadnjem periodu, a uložit ćemo, evo za primjer, pošto je dionica dosta skupa, neka bude 1000 američkih dolara. Nakon Amazona, volio bih još kupiti koju zanimljivu korporaciju koja je usmjerena budućnosti. Evo, neka to bude Facebook, pošto sam ga i nedavno analizirao za svoj Patreon. U ovom periodu je opao, ali ga možemo kupiti dalje po povoljnoj cijeni. Rekao bih da je Facebook dosta kvalitetna korporacija koja je svakako usmjerena budućnosti i ima jako stabilnu bilancu, tako da mislim da je ovo dosta kvalitetna kupovina. Evo, odlučit ćemo se, neka bude i to 500 američkih dolara za Facebook. Nakon Facebooka da vidimo dalje što bismo mogli odabrati. A ovdje mi se dosta čini zanimljiva Nike korporacija koja je dosta velikom porastu u zadnje vrijeme, iako je zadnjih par dana opala za skoro 10%. Mislim da je to dosta dobra prilika, a dugoročno vjerujem u ovu korporaciju. Evo, stavit ćemo 700 američkih dolara. Evo, možemo vidjeti da je nalog izvršen. Nakon što smo kupili Nike, mogli bismo se prebaciti na neke druge investicije. U ovom slučaju to neka bude. Prije svega, evo, uzet ćemo za primjer srebro, pošto se u zadnjim danima dosta priča o srebru da bi mogla skočiti cijena, a vidimo da i stvarno je u zadnjih par dana skočila. Neki brokeri nude mogućnost kupovanja direktno baš srebra, na primjer kao što je Toro, a ovdje moramo se ipak zadovoljiti s ETF-om koji je orijentiran na srebro. U srebro svaki portfelj mislim da je dosta i stabilan ako ima i nešto zlata. U ovome slučaju ulažemo u ETF koji ima u sebi zlato, odnosno bavi se prodajom zlata. Određenu količinu novca ćemo staviti u to. Nakon što smo raspodijelili novce u ETF-ove pojedinačne dionice, možemo vidjeti nešto uz srebro i zlato. Ovdje možemo konačno provjeriti što smo sve kupili. Možemo vidjeti da su ove dionice kupljene, dok ovi ipak ETF-ovi čekaju na izvršenje zato što u ovome trenutku nije radila Europska burza, te nije bilo moguće kupiti ove ETF-ove. Sveukupno gledano možemo vidjeti pojedinačne dionice koje smo kupili. Ovdje imamo također i obavijesti da su naši nalozi uspješno izvršeni. Nakon što smo obavili kupovine, možemo vidjeti da nam je ostalo još 300 američkih dolara, svakako da je dobro da svaki portfelj ima određenu količinu gotova novca na zalihama. Možemo vidjeti upravo od pojedinačnih dionica da smo kupili ponajviše Nvidia 1000 dolara, Apple 1000 dolara, Amazon 1000 dolara, Nike 700 američkih dolara, zatim Canopy Growth 500 dolara, Alibaba 500 i Facebook 500 dolara. Što se tiče ETF-ova, možemo vidjeti da smo u Vanguardov S&P 500 ETF uložili 3000 američkih dolara, što je najveći iznos naše investicije. Zatim možemo vidjeti da smo u QQQ ETF uložili 1000 američkih dolara i zatim nešto sitno u srebro i zlato. Ovo bi mogli nazvati jednim početničkim portfeljom, svakako svaki portfelj ima prednosti i mane. Možemo također zaključiti da smo orijentirani ka budućnosti, da je ovo određen growth portfelj, nismo se odlučili za kupovinu dividend korporacija. Ovo bi samo bio jedan temelj portfelja, svakako da treba svaki mjesec kupovati drugačije dionice koje su po povoljnoj cijeni na tržištu, da bi prije svega diversificirali portfelj, ali osigurali se neku stabilnost u drugim industrijama, odnosno drugim granama industrije prilikom ulaganja vašeg novca. Nadam se da ste danas naučili nešto novo, da ste se ipak odlučili za ulaganje u dionice, te da ste provjerili kako se gradi jedan temeljni početnički portfelj. Naravno, možete sami odabrati dionice koje mislite da bi dobro profitirale, odnosno u koje imate vjeru. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ostavite mi komentar. Također, ukoliko vas što zanima, javite mi se na moj e-mail ili Patreon. Te do sljedećeg gledanja, sretna ulaganja i lijep pozdrav!